U trenutku kada je DIP objavio rezultate, ni Maksimilijan Šimrak, ni Ive Čalita nisu ušli u Sabor. Oni su ušli tek kada je Mario Radić stavio svoj mandat u mirovanje i kada je, ne znam tko iz HDZ-a, stavio mandat u mirovanje da bi se kandidirao za Europski parlament. Tek u tom trenutku, dakle, oni su zbog toga što su njihovi kolege koji su izabrani pauzirali, tek tada su oni ušli. To je ta argumentacija i za ono prvo pitanje zašto mi želimo, znači ne da država nužno vodi kvote za mlade, vidimo da imamo problema i sa kvotom o rodnoj predstavljenosti i dalje, ali mislimo da stranke barem mogu na vlastnim listama osigurati mjesta za mlade. Da u svakoj izbornoj jedinici stranka se obveže svom vlastitom članstvu da će imati recimo 2 mlade osobe. To je nešto što mi vidimo da stranka, i vidimo da jedna stranka je to izgleda će i početi raditi, tako da nam je drago da su neki već počeli slušati naše.